Ovaj tekst ima magičnu moć i svako ko ga sluša bit će blagoslovljen svim svojim željama. Ovaj tekst je stvoren da stvori i manifestuje neočekivani obilje u tvom životu. Ovaj obilje nije ograničen samo na novac. Može doći obilje bilo koje vrste u tvoj život, očekivano ili neočekivano. Ne moraš čak ni znati šta tačno je. Sve što treba da uradiš je da dozvoliš ovom tekstu da ti to donese. Zaspi uz ovaj tekst i dozvoli mu da djeluje na tvoju podsvijest. Želim da sada pustiš sve brige, sav stres. Upravo tako. Sada to jednostavno pusti. Više nisi u stanju nedostatka. Sada si u stanju obilja. Ništa ti ne nedostaje. Nema ničega što nedostaje u tvom životu. Imaš sve što si priželjkivao i više. Sada si u savršenom stanju. Sve u tvom životu je apsolutno savršeno. Sve što si ikada želio je tu. Imaš savršene odnose, savršen saldo na računu. Živiš na savršenom mjestu. Voziš savršeno vozilo. Sve je apsolutno savršeno u tvom životu. Upravo sada. Ničega ne nedostaje. Nema ničega što bi promijenio. Sve je apsolutno potpuno. Ti si u savršenom stanju. Dok dremaš u san, tvoj se puni snagom obilja i s svakim dahom nanovo oblikuje tvoju stvarnost. Svake noći sadiš sjeme prosperiteta u svoju podsvijest i budiš se u stvarnosti neograničenih mogućnosti. Dok zatvaraš oči, vizualiziraš svijet obilja. U svoju podsvijest utiskuješ slike uspjeha i blagostanja. Svake noći tvoj prihvata stvarnost obilja i sije u tvojoj podsvijesti obećanje blagostanja. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva i pretvara ih u stvarnost. Svake noći u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti. Pretvaraš snove u stvarnost. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prima moćne afirmacije obilja i za tebe već sutra stvara bogatu stvarnost. U snovima doživljavaš rasipničko obilje i u svoju podsvijest utiskuješ novi standard blagostanja. U snu utkaš stvarnost obilja i duboko u svoju podsvijest učvršćuješ blagostanje. Dok se polako spuštaš u san, tvoj prihvata stvarnost punu pouzdanja i obilja i oblikuje bogato jutro. Dok zaspivaš, snaga prihvatanja pretvara tvoju podsvijest u svjetionik obilja. Sada tvoja podsvijest postaje plodno tlo na kojemu pretpostavke bogatstva puštaju korijenje i rastu. Dok toneš u san, napajaš svoju podsvijest slikama obilja. Probudit ćeš se u stvarnosti punoj bogatstva i uspjeha. Nakon tvoje odmorne noći, tvoja je podsvijest primila snagu obilja i pripremila put za tebe ka blagostanju, bogatstvu i uspjehu. Dok kliziš u san, tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji privlači obilje u tvoju stvarnost. U ovom trenutku, dok zaspivaš, bez napora prožimaš svoju podsvijest energijom blagostanja. Usklađuješ svoje snove s ritmom obilja. Dok se predaješ snu, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i budiš se u životu punom mogućnosti. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest hvata suštinu obilja i prevodi je u tvoju budnu stvarnost. U snu produblješ svoju vezu s obiljem, goneći svoje snove u bogatu stvarnost.
Tvoj san postaje putovanje koje utiskuje obilje u podsvijest, tako da se svakog jutra budiš u životu beskonačnog bogatstva. Sada zaspivaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti, koja je blagoslovljena snagom obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Dok se sve dublje uranjaš u svoje snove, sjeme blagostanja se u tvojoj podsvijesti sije i priprema te za stvarnost neograničenih mogućnosti. Tvoje oči su zatvorene. Toneš sve dublje i dublje. Uranjaš svoju podsvijest u svijet obilja, utiskuješ joj vizije uspjeha i blagostanja. Dok kliziš sve dublje u san, tvoji snovi oživljavaju, puni slika obilja koje bude tvoju podsvijest za život u blagostanju. Sa svakim trenutkom tvoje pretpostavke o bogatstvu se dublje učvršćuju i manifestuju život pun blagostanja. Dok se pripremaš za duboki odmor, učvršćuješ moćne slike obilja. Stvaraš bogatu tkaninu svojih snova. Dok kliziš sve dublje i dublje u san, tvoj se čvrsto drži stvarnosti pune obilja. On u tvoju podsvijest utiskuje obećanje velikog blagostanja. Dok mirno nastaviš spavati, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva. Pretvara ih u tvoju stvarnost. Dok sanjaš, u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti i sasvim suptilno pretvaraš svoje snove u stvarnost. U tvom sadašnjem stanju mira i sna tvoja podsvijest prima ove afirmacije obilja i u tvojim snovima oblikuje stvarnost blagostanja. U tvojim današnjim snovima doživljavaš rasipničko obilje. U svojoj podsvijesti postavljaš novi standard bogatstva. Dok mirno spavaš, tvoji snovi tkaču stvarnost uspjeha i produbljaju korijenje blagostanja u tvojoj podsvijesti. Sada spavaš sasvim mirno. Tvoj sanja stvarnost punu obilja i priprema pozornicu za tvoj život u blagostanju. Tvoje oči su zatvorene. Spavaš. Tvoja podsvijest je puna vizija bogatstva. Slikaš predivnu sliku beskonačnog obilja. Tvoja podsvijest je plodno tlo na kojemu pretpostavke blagostanja puštaju korijenje. Procvjetavaju u stvarnost. Predao si se snu, prepustio se podsvijesti. Ispunjen si slikama obilja koje ti obećavaju stvarnost punu bogatstva i uspjeha pri buđenju. Sa svakim trenutkom mirnog sna tvoja podsvijest prima snagu obilja. Ona priprema put za sutra. Mirno si skliznuo u san. Tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji sve tvoje želje sada privlači u tvoju stvarnost. Spavaš sasvim duboko i prožimaš svoju podsvijest energijom svih tvojih ispunjenih želja, već ostvarenih u skladu s ritmom obilja. Dok toneš sve dublje i dublje u san, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i pripremaš pozornicu za sutra, pozornicu za život pun mogućnosti. U tvojim snovima tvoja podsvijest hvata suštinu svih tvojih ispunjenih želja i prevodi ih u tvoju sutrašnju stvarnost. Odmaraš mirno i jačaš vezu svoje podsvijesti s obiljem. Goniš svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san je putovanje u kojemu se obilje utiskuje u tvoju podsvijest i upućuje te prema jutru beskonačnog bogatstva. Sada sasvim mirno spavaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti koja prekipljava od snage obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Svake noći
sadiš sjeme blagostanja u svoju podsvijest i budiš se u stvarnosti neograničenih mogućnosti. Dok zatvaraš oči, vizualiziraš svijet obilja. U svoju podsvijest utiskuješ slike uspjeha i blagostanja. Svake noći tvoj prihvata stvarnost obilja i sije u tvojoj podsvijesti obećanje blagostanja. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva i pretvara ih u stvarnost. Svake noći u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti. Pretvaraš snove u stvarnost. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prima moćne afirmacije obilja i za tebe već sutra stvara bogatu stvarnost. U snovima doživljavaš rasipničko obilje i u svoju podsvijest utiskuješ novi standard blagostanja. U snu utkaš stvarnost obilja i duboko u svoju podsvijest učvršćuješ blagostanje. Dok se polako spuštaš u san, tvoj prihvata stvarnost punu pouzdanja i obilja i oblikuje bogato jutro. Dok zaspivaš, snaga prihvatanja pretvara tvoju podsvijest u svjetionik obilja. Sada tvoja podsvijest postaje plodno tlo na kojemu pretpostavke bogatstva puštaju korijenje i rastu. Dok toneš u san, napajaš svoju podsvijest slikama obilja. Probudit ćeš se u stvarnosti punoj bogatstva i uspjeha. Nakon tvoje odmorne noći, tvoja je podsvijest primila snagu obilja i pripremila put za tebe ka blagostanju, bogatstvu i uspjehu. Dok kliziš u san, tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji privlači obilje u tvoju stvarnost. U ovom trenutku dok zaspivaš, bez napora prožimaš svoju podsvijest energijom blagostanja. Usklađuješ svoje snove s ritmom obilja. Dok se predaješ snu, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i budiš se u životu punom mogućnosti. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest hvata suštinu obilja i prevodi je u tvoju budnu stvarnost. U snu produblješ svoju vezu s obiljem, goneći svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san postaje putovanje koje utiskuje obilje u podsvijest, tako da se svakog jutra budiš u životu beskonačnog bogatstva. Sada zaspivaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti, koja je blagoslovljena snagom obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Dok se sve dublje uranjaš u svoje snove, sjeme blagostanja se u tvojoj podsvijesti sije i priprema te za stvarnost neograničenih mogućnosti. Tvoje oči su zatvorene. Toneš sve dublje i dublje. Uranjaš svoju podsvijest u svijet obilja. Utiskuješ joj vizije uspjeha i blagostanja. Dok kliziš sve dublje u san, tvoji snovi oživljavaju, puni slika obilja koje bude tvoju podsvijest za život u blagostanju. Sa svakim trenutkom tvoje pretpostavke o bogatstvu se dublje učvršćuju i manifestuju život pun blagostanja. Dok se pripremaš za duboki odmor, učvršćuješ moćne slike obilja. Stvaraš bogatu tkaninu svojih snova. Dok kliziš sve dublje i dublje u san, tvoj se čvrsto drži stvarnosti pune obilja. On u tvoju podsvijest utiskuje obećanje velikog blagostanja. Dok mirno nastaviš spavati, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva. Pretvara ih u tvoju stvarnost. Dok sanjaš, u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti i sasvim suptilno pretvaraš svoje snove u stvarnost.
U tvom sadašnjem stanju mira i sna tvoja podsvijest prima ove afirmacije obilja i u tvojim snovima oblikuje stvarnost blagostanja. U tvojim današnjim snovima doživljavaš rasipničko obilje. U svojoj podsvijesti postavljaš novi standard bogatstva. Dok mirno spavaš, tvoji snovi tkaču stvarnost uspjeha i produbljaju korijenje blagostanja u tvojoj podsvijesti. Sada spavaš sasvim mirno. Tvoj sanja stvarnost punu obilja i priprema pozornicu za tvoj život u blagostanju. Tvoje oči su zatvorene. Spavaš. Tvoja podsvijest je puna vizija bogatstva. Slikaš predivnu sliku beskonačnog obilja. Tvoja podsvijest je plodno tlo na kojemu pretpostavke blagostanja puštaju korijenje. Procvjetavaju u stvarnost. Predao si se snu, prepustio se podsvijesti. Ispunjen si slikama obilja koje ti obećavaju stvarnost punu bogatstva i uspjeha pri buđenju. Sa svakim trenutkom mirnog sna tvoja podsvijest prima snagu obilja. Ona priprema put za sutra. Mirno si skliznuo u san. Tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji sve tvoje želje sada privlači u tvoju stvarnost. Spavaš sasvim duboko i prožimaš svoju podsvijest energijom svih tvojih ispunjenih želja, već ostvarenih u skladu s ritmom obilja. Dok toneš sve dublje i dublje u san, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i pripremaš pozornicu za sutra, pozornicu za život pun mogućnosti. U tvojim snovima tvoja podsvijest hvata suštinu svih tvojih ispunjenih želja i prevodi ih u tvoju sutrašnju stvarnost. Odmaraš mirno i jačaš vezu svoje podsvijesti s obiljem. Goniš svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san je putovanje u kojemu se obilje utiskuje u tvoju podsvijest i upućuje te prema jutru beskonačnog bogatstva. Sada sasvim mirno spavaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti koja prekipljava od snage obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Svake noći sadiš sjeme blagostanja u svoju podsvijest i budiš se u stvarnosti neograničenih mogućnosti. Dok zatvaraš oči, vizualiziraš svijet obilja. U svoju podsvijest utiskuješ slike uspjeha i blagostanja. Svake noći tvoj prihvata stvarnost obilja i sije u tvojoj podsvijesti obećanje blagostanja. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva i pretvara ih u stvarnost. Svake noći u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti. Pretvaraš snove u stvarnost. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prima moćne afirmacije obilja i za tebe već sutra stvara bogatu stvarnost. U snovima doživljavaš rasipničko obilje i u svoju podsvijest utiskuješ novi standard blagostanja. U snu tkaš stvarnost obilja i duboko u svoju podsvijest učvršćuješ blagostanje. Dok se polako spuštaš u san, tvoj prihvata stvarnost punu pouzdanja i obilja i oblikuje bogato jutro. Dok zaspivaš, snaga prihvatanja pretvara tvoju podsvijest u svjetionik obilja. Sada tvoja podsvijest postaje plodno tlo na kojemu pretpostavke bogatstva puštaju korijenje i rastu. Dok toneš u san, napajaš svoju podsvijest slikama obilja. Probudit ćeš se u stvarnosti punoj bogatstva i uspjeha. Nakon tvoje odmorne noći,
tvoja je podsvijest primila snagu obilja i pripremila put za tebe ka blagostanju, bogatstvu i uspjehu. Dok kliziš u san, tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji privlači obilje u tvoju stvarnost. U ovom trenutku, dok zaspivaš, bez napora prožimaš svoju podsvijest energijom blagostanja. Usklađuješ svoje snove s ritmom obilja. Dok se predaješ snu, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i budiš se u životu punom mogućnosti. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest hvata suštinu obilja i prevodi je u tvoju budnu stvarnost. U snu produblješ svoju vezu s obiljem, goneći svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san postaje putovanje koje utiskuje obilje u podsvijest, tako da se svakog jutra budiš u životu beskonačnog bogatstva. Sada zaspivaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti, koja je blagoslovljena snagom obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Dok se sve dublje uranjaš u svoje snove, sjeme blagostanja se u tvojoj podsvijesti sije i priprema te za stvarnost neograničenih mogućnosti. Tvoje oči su zatvorene. Toneš sve dublje i dublje. Uranjaš svoju podsvijest u svijet obilja, utiskuješ joj vizije uspjeha i blagostanja. Dok kliziš sve dublje u san, tvoji snovi oživljavaju, puni slika obilja koje bude tvoju podsvijest za život u blagostanju. Sa svakim trenutkom tvoje pretpostavke o bogatstvu se dublje učvršćuju i manifestuju život pun blagostanja. Dok se pripremaš za duboki odmor, učvršćuješ moćne slike obilja. Stvaraš bogatu tkaninu svojih snova. Dok kliziš sve dublje i dublje u san, tvoj se čvrsto drži stvarnosti pune obilja. On u tvoju podsvijest utiskuje obećanje velikog blagostanja. Dok mirno nastaviš spavati, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva. Pretvara ih u tvoju stvarnost. Dok sanjaš, u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti i sasvim suptilno pretvaraš svoje snove u stvarnost. U tvom sadašnjem stanju mira i sna tvoja podsvijest prima ove afirmacije obilja i u tvojim snovima oblikuje stvarnost blagostanja. U tvojim današnjim snovima doživljavaš rasipničko obilje. U svojoj podsvijesti postavljaš novi standard bogatstva. Dok mirno spavaš, tvoji snovi tkaču stvarnost uspjeha i produbljaju korijenje blagostanja u tvojoj podsvijesti. Sada spavaš sasvim mirno. Tvoj sanja stvarnost punu obilja i priprema pozornicu za tvoj život u blagostanju. Tvoje oči su zatvorene. Spavaš. Tvoja podsvijest je puna vizija bogatstva. Slikaš predivnu sliku beskonačnog obilja. Tvoja podsvijest je plodno tlo na kojemu pretpostavke blagostanja puštaju korijenje. Procvjetavaju u stvarnost. Predao si se snu, prepustio se podsvijesti. Ispunjen si slikama obilja koje ti obećavaju stvarnost punu bogatstva i uspjeha pri buđenju. Sa svakim trenutkom mirnog sna tvoja podsvijest prima snagu obilja. Ona priprema put za sutra. Mirno si skliznuo u san. Tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji sve tvoje želje sada privlači u tvoju stvarnost. Spavaš sasvim duboko i prožimaš svoju podsvijest energijom svih tvojih ispunjenih želja, već ostvarenih u skladu s ritmom obilja. Dok toneš sve dublje i dublje u san,
puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i pripremaš pozornicu za sutra, pozornicu za život pun mogućnosti. U tvojim snovima tvoja podsvijest hvata suštinu svih tvojih ispunjenih želja i prevodi ih u tvoju sutrašnju stvarnost. Odmaraš mirno i jačaš vezu svoje podsvijesti s obiljem. Goniš svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san je putovanje u kojemu se obilje utiskuje u tvoju podsvijest i upućuje te prema jutru beskonačnog bogatstva. Sada sasvim mirno spavaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti koja prekipljava od snage obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Svake noći sadiš sjeme blagostanja u svoju podsvijest i budiš se u stvarnosti neograničenih mogućnosti. Dok zatvaraš oči, vizualiziraš svijet obilja. U svoju podsvijest utiskuješ slike uspjeha i blagostanja. Svake noći tvoj prihvata stvarnost obilja i sije u tvojoj podsvijesti obećanje blagostanja. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva i pretvara ih u stvarnost. Svake noći u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti. Pretvaraš snove u stvarnost. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prima moćne afirmacije obilja i za tebe već sutra stvara bogatu stvarnost. U snovima doživljavaš rasipničko obilje i u svoju podsvijest utiskuješ novi standard blagostanja. U snu utkaš stvarnost obilja i duboko u svoju podsvijest učvršćuješ blagostanje. Dok se polako spuštaš u san, tvoj prihvata stvarnost punu pouzdanja i obilja i oblikuje bogato jutro. Dok zaspivaš, snaga prihvatanja pretvara tvoju podsvijest u svjetionik obilja. Sada tvoja podsvijest postaje plodno tlo na kojemu pretpostavke bogatstva puštaju korijenje i rastu. Dok toneš u san, napajaš svoju podsvijest slikama obilja. Probudit ćeš se u stvarnosti punoj bogatstva i uspjeha. Nakon tvoje odmorne noći, tvoja je podsvijest primila snagu obilja i pripremila put za tebe ka blagostanju, bogatstvu i uspjehu. Dok kliziš u san, tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji privlači obilje u tvoju stvarnost. U ovom trenutku, dok zaspivaš, bez napora prožimaš svoju podsvijest energijom blagostanja. Usklađuješ svoje snove s ritmom obilja. Dok se predaješ snu, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i budiš se u životu punom mogućnosti. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest hvata suštinu obilja i prevodi je u tvoju budnu stvarnost. U snu produblješ svoju vezu s obiljem, goneći svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san postaje putovanje koje utiskuje obilje u podsvijest, tako da se svakog jutra budiš u životu beskonačnog bogatstva. Sada zaspivaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti, koja je blagoslovljena snagom obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Dok se sve dublje uranjaš u svoje snove, sjeme blagostanja se u tvojoj podsvijesti sije i priprema te za stvarnost neograničenih mogućnosti. Tvoje oči su zatvorene. Toneš sve dublje i dublje. Uranjaš svoju podsvijest u svijet obilja, utiskuješ joj vizije uspjeha i blagostanja. Dok kliziš sve dublje u san, tvoji snovi oživljavaju, puni slika obilja koje bude tvoju podsvijest za život u blagostanju.
Sa svakim trenutkom tvoje pretpostavke o bogatstvu se dublje učvršćuju i manifestuju život pun blagostanja. Dok se pripremaš za duboki odmor, učvršćuješ moćne slike obilja. Stvaraš bogatu tkaninu svojih snova. Dok kliziš sve dublje i dublje u san, tvoj se čvrsto drži stvarnosti pune obilja. On u tvoju podsvijest utiskuje obećanje velikog blagostanja. Dok mirno nastaviš spavati, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva. Pretvara ih u tvoju stvarnost. Dok sanjaš, u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti i sasvim suptilno pretvaraš svoje snove u stvarnost. U tvom sadašnjem stanju mira i sna tvoja podsvijest prima ove afirmacije obilja i u tvojim snovima oblikuje stvarnost blagostanja u tvojim današnjim snovima. Doživljavaš rasipničko obilje. U svojoj podsvijesti postavljaš novi standard bogatstva. Dok mirno spavaš, tvoji snovi tkaču stvarnost uspjeha i produbljaju korijenje blagostanja u tvojoj podsvijesti. Sada spavaš sasvim mirno. Tvoj sanja stvarnost punu obilja i priprema pozornicu za tvoj život u blagostanju. Tvoje oči su zatvorene. Spavaš. Tvoja podsvijest je puna vizija bogatstva. Slikaš predivnu sliku beskonačnog obilja. Tvoja podsvijest je plodno tlo na kojemu pretpostavke blagostanja puštaju korijenje. Procvjetavaju u stvarnost. Predao si se snu, prepustio se podsvijesti. Ispunjen si slikama obilja koje ti obećavaju stvarnost punu bogatstva i uspjeha pri buđenju. Sa svakim trenutkom mirnog sna tvoja podsvijest prima snagu obilja. Ona priprema put za sutra. Mirno si skliznuo u san. Tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji sve tvoje želje sada privlači u tvoju stvarnost. Spavaš sasvim duboko i prožimaš svoju podsvijest energijom svih tvojih ispunjenih želja, već ostvarenih u skladu s ritmom obilja. Dok toneš sve dublje i dublje u san, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i pripremaš pozornicu za sutra, pozornicu za život pun mogućnosti. U tvojim snovima tvoja podsvijest hvata suštinu svih tvojih ispunjenih želja i prevodi ih u tvoju sutrašnju stvarnost. Odmaraš mirno i jačaš vezu svoje podsvijesti s obiljem. Goniš svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san je putovanje u kojemu se obilje utiskuje u tvoju podsvijest i upućuje te prema jutru beskonačnog bogatstva. Sada sasvim mirno spavaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti, koja prekipljava od snage obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Svake noći sadiš sjeme blagostanja u svoju podsvijest i budiš se u stvarnosti neograničenih mogućnosti. Dok zatvaraš oči, vizualiziraš svijet obilja. U svoju podsvijest utiskuješ slike uspjeha i blagostanja. Svake noći tvoj prihvata stvarnost obilja i sije u tvojoj podsvijesti obećanje blagostanja. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva i pretvara ih u stvarnost. Svake noći u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti. Pretvaraš snove u stvarnost. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest prima moćne afirmacije obilja i za tebe već sutra stvara bogatu stvarnost. U snovima doživljavaš rasipničko obilje
i u svoju podsvijest utiskuješ novi standard blagostanja. U snu tkaš stvarnost obilja i duboko u svoju podsvijest učvršćuješ blagostanje. Dok se polako spuštaš u san, tvoj prihvata stvarnost punu pouzdanja i obilja i oblikuje bogato jutro. Dok zaspivaš, snaga prihvatanja pretvara tvoju podsvijest u svjetionik obilja. Sada tvoja podsvijest postaje plodno tlo na kojemu pretpostavke bogatstva puštaju korijenje i rastu. Dok toneš u san, napajaš svoju podsvijest slikama obilja. Probudit ćeš se u stvarnosti punoj bogatstva i uspjeha. Nakon tvoje odmorne noći, tvoja je podsvijest primila snagu obilja i pripremila put za tebe ka blagostanju, bogatstvu i uspjehu. Dok kliziš u san, tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji privlači obilje u tvoju stvarnost. U ovom trenutku, dok zaspivaš, bez napora prožimaš svoju podsvijest energijom blagostanja. Usklađuješ svoje snove s ritmom obilja. Dok se predaješ snu, puniš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i budiš se u životu punom mogućnosti. Dok zaspivaš, tvoja podsvijest hvata suštinu obilja i prevodi je u tvoju budnu stvarnost. U snu produblješ svoju vezu s obiljem, goneći svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san postaje putovanje koje utiskuje obilje u podsvijest, tako da se svakog jutra budiš u životu beskonačnog bogatstva. Sada zaspivaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti, koja je blagoslovljena snagom obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost. Dok se sve dublje uranjaš u svoje snove, sjeme blagostanja se u tvojoj podsvijesti sije i priprema te za stvarnost neograničenih mogućnosti. Tvoje oči su zatvorene. Toneš sve dublje i dublje. Uranjaš svoju podsvijest u svijet obilja, utiskuješ joj vizije uspjeha i blagostanja. Dok kliziš sve dublje u san, tvoji snovi oživljavaju, puni slika obilja koje bude tvoju podsvijest za život u blagostanju. Sa svakim trenutkom tvoje pretpostavke o bogatstvu se dublje učvršćuju i manifestuju život pun blagostanja. Dok se pripremaš za duboki odmor, učvršćuješ moćne slike obilja. Stvaraš bogatu tkaninu svojih snova. Dok kliziš sve dublje i dublje u san, tvoj se čvrsto drži stvarnosti pune obilja. On u tvoju podsvijest utiskuje obećanje velikog blagostanja. Dok mirno nastaviš spavati, tvoja podsvijest prihvata pretpostavke neograničenog bogatstva. Pretvara ih u tvoju stvarnost. Dok sanjaš, u svoju podsvijest utiskuješ viziju bogate budućnosti i sasvim suptilno pretvaraš svoje snove u stvarnost. U tvom sadašnjem stanju mira i sna tvoja podsvijest prima ove afirmacije obilja i u tvojim snovima oblikuje stvarnost blagostanja. U tvojim današnjim snovima doživljavaš rasipničko obilje. U svojoj podsvijesti postavljaš novi standard bogatstva. Dok mirno spavaš, tvoji snovi tkaču stvarnost uspjeha i produbljaju korijenje blagostanja u tvojoj podsvijesti. Sada spavaš sasvim mirno. Tvoj sanja stvarnost punu obilja i priprema pozornicu za tvoj život u blagostanju. Tvoje oči su zatvorene. Spavaš. Tvoja podsvijest je puna vizija bogatstva. Slikaš predivnu sliku beskonačnog obilja.
Tvoja podsvijest je plodno tlo na kojemu pretpostavke blagostanja puštaju korijenje. Procvjetavaju u stvarnost. Predao si se snu, prepustio se podsvijesti. Ispunjen si slikama obilja koje ti obećavaju stvarnost punu bogatstva i uspjeha pri buđenju. Sa svakim trenutkom mirnog sna tvoja podsvijest prima snagu obilja. Ona priprema put za sutra. Mirno si skliznuo u san. Tvoja podsvijest postaje moćan magnet koji sve tvoje želje sada privlači u tvoju stvarnost. Spavaš sasvim duboko i prožimaš svoju podsvijest energijom svih tvojih ispunjenih želja, već ostvarenih u skladu s ritmom obilja. Dok toneš sve dublje i dublje u san, punjiš svoju podsvijest pozitivnim očekivanjima blagostanja i pripremaš pozornicu za sutra, pozornicu za život pun mogućnosti. U tvojim snovima tvoja podsvijest hvata suštinu svih tvojih ispunjenih želja i prevodi ih u tvoju sutrašnju stvarnost. Odmaraš mirno i jačaš vezu svoje podsvijesti s obiljem. Goniš svoje snove u bogatu stvarnost. Tvoj san je putovanje u kojemu se obilje utiskuje u tvoju podsvijest i upućuje te prema jutru beskonačnog bogatstva. Sada sasvim mirno spavaš i povezuješ se sa svojom podsvijesti, koja prekipljava od snage obilja i tiho preoblikuje tvoju stvarnost.